Dani kada se pisala vojna povijest Slavonskog Broda u Domovinskom ratu. 15. rujna kada je počeo vojni napad i 16. rujna 1991. godine kada je vojarna Jugoslavenske narodne armije u Slavonsko-brodskoj tvrđavi pala. Važnu ulogu imala je 3. bojna 3. gardijske brigade. Ja sam bio zapovjednik 3. bojne 3. gardijske brigade, a odlukom kriznog štaba na sam dan 15. je odlučeno da ja budem zapovjednik oslobađanja vojarne. Moj zamjenik je tada bio Stipa Vuković, zapovjednik specijalne jedinice policijske uprave Brodsko-posavske. Jedan od pomoćnika je bio i Josip Zvirotić kao zapovjednik 108. brigade. Vojni napad uslijedio je nakon nekoliko dana blokade i neuspješnih pregovora. U tom danu napada samo na vojarnu, koje je otpočeo oko 20.00, prethodila je prepiska između kriznog štaba i majora Radmanovića, koji je bio komandant te kasarne, kako su oni to zvali, na način da smo ih pozivali da oni ipak mirnim putem predaju vojarnu. Obzirom da su oni oglušili na to, mi smo donijeli odluku da krenemo u borbenu vojnu akciju. U ponedjeljak 16. rujna u 18 sati vojarna je pala, predalo se 20 oficira, 100 vojnika i 3 građanska lica. U bici za tvrđavu nitko nije poginuo. Niti je bilo poginulo, niti je bilo ranjenih. Da li je nešto malo bilo povrijeđenih gardista, vjerojatno je, ali ništa značajno. Tako da smo stvarno vrlo brzo i efikasno riješili vojarnu, preuzeli je i odlukom kriznog štaba. Ja sam preuzeo zapovjedanje vojarnom i moja postrojba je dobila svoje mjesto novo u vojarni. Ovoga dana prisjetili su se i čelni ljudi tadašnjeg kriznog štaba grada Slavonskog Broda, na kojemu su bile političke odluke i logistička pomoć vojsci. Krizni štab je zapravo sublimirao i civilne i vojne funkcije. Mi tada još nismo imali ni glavni stožer u Zagrebu, znači mi smo na neki način bili jedna vrsta i logistike i za nekog zapovjednog lanca našim postrojbama koje smo stvarali prije svega vojnih, jer je tu bio naš sekretarijat obrane, preko koga su se zapravo oni ugrađivali u novu strukturu Hrvatske države. Sjećam se dobro razgovora sa generalom Savom Jankovićem, koji je tada bio zapovjednik Tuzlanskog korpusa, pod kojim je bio i Slavonski Brod. Kad sam mu ja rekao da ako budu pametni i zapovjednici i vojska, da će im biti dobro u Hrvatskoj. A ako ne budu pametni, ako se dignu protiv naroda, da će ih narod samniti. I tako je bilo. Važnost ovog dana ističu i nakon 29 godina. A to je prva vojna akcija u ovom prostoru na području našeg grada, odnosno općine, odnosno na županije. I mi smo to ponosni na taj čin iz razloga što smo oslobodili u kratkom postupku, u kratkom vremenu za 18 sati ovaj prostor. S druge strane što smo neki način podigli taj svoj moral, svoj elan, svoje na neki način i to svoje praktično domoljublje. I što nije bilo na kraju krajeva mrtvi. Osim osvajanja vojarne, zauzeta su i skladišta oružja u Gromačniku i Bukovlju. Ovi događaji bili su važni u naoružavanju Hrvatske vojske. U Bukovlju su bili automati i municija do 12 mm, a u Gromačniku preko 12 mm mine i ostala sredstva. U skladištu je bilo samo automata 4000 komada. Onda možete misliti koja je to. To je bilo oružje teritorijalne obrane Slavonskog Broda, koje je bilo u njihovom skladištu, koje su oni kao navodno čuvali, međutim su ga oni bili praktički oteli. Od skladišta, od vojarni, mi smo onda, pa sjetite se, mi smo imali u Slavonskom Brodu i zaustavljanje vojne kompozicije koja je išla iz Slovenije za Beograd, kada smo imali jedinu mogućnost na takav način se naoružati i ne samo Brod, ne samo brodske postrojbe, nego dobar dio Slavonije se naoružavao na takav način. A time su akcije na području Brodskog Posavlja imale utjecaja i na konačni ishod Domovinskog rata i obranu teritorija Republike Hrvatske.